Istarska kreditna banka Umag. Tradicija, sigurnost i uspjeh. Više od 60 godina s vama. Dvadeset nam je sati, srdačno vas pozdravljamo u vijestima Istre i Kvarnera. Vijest dana u Hrvatskoj svakako je velika i opsežna akcija uhićenja čelnih ljudi Uljanik grupe. Riječ je o 12 osoba među kojima su i bivši predsjednici uprave Uljanik grupe, Anton Brajković i Gianni Rosanda. Akcija policije krenula je jutros rano, a u njoj su pretraženi domovi i uredi uhićenih u Puli i Rijeci. Za TV Novu govori voditeljica službe za odnose s javnošću Ministarstva unutarnjih poslova. O akciji uhićenja na području Istre i Rijeke govori nam voditeljica službe za odnose s javnošću Ministarstva unutarnjih poslova Republike Hrvatske, Marina Mandić, koja nam je potvrdila kako je u ovoj velikoj i opsežnoj akciji uključeno više od 100 policijskih službenika. Dakle, jutros poslije 6:30 sati policijski službenici započeli su na području policijske uprave Istarske sa uhićenjima, te u ovom trenutku možemo potvrditi da smo uhitili svih 12 osoba, a prema kojima smo usmjerili svoje kriminalističko istraživanje. Kriminalističko istraživanje vezano je uz provođenje restrukturiranja brodogradilišta, odnosno vezano je uz poslovanje grupe poduzeća koje su vezane uz brodogradilišta. Radi se o jednoj iznimno velikoj i složenoj akciji u kojoj sudjeluje više od 100 policijskih službenika. Radi koordinacije cijele akcije MUP-a ustrojen je, kaže glasnogovornica Mandić, policijski stožer. Radi koordiniranja svih aktivnosti ustrojen i stožer. Tijekom današnjeg dana policijski službenici trebaju još obaviti, dakle, sve ukupno 15 pretraga domova i službenih ureda u Rijeci i u Puli. Nakon što policija odradi svoj dio posla, isti će biti predani nadležnom županijskom državnom odvjetništvu u Rijeci, a koje će nastaviti kriminalističko istraživanje. Mediji su cijelo jutro dežurali ispred stana u ulici Valsaline 39 u Puli, odakle je u Lisičinama u Rijeku odveden Gianni Rosanda, dok je Anton Brajković odveden iz svog doma u ulici Ivana Rabara 20. Osim Rosanda i Brajkovića, policija je lisice stavila na ruke bivših članova uprave Marinka Brgića i Veljka Grbca, a tu su se našli i predsjednik uprave 3. maja Maksimilijan Percan, te Dragutin Pavletić i Darko Šorc iz Uljanik plovidbe, bivši direktori Riječkog brodogradilišta te direktori Uljanik plovidbe. Ministar unutarnjih poslova Davor Božinović danas je izjavio da se prema informacijama koje je dobio od vrha ravnateljstva policije, osobe uhićene za nezakonitosti u Uljaniku, sumnjiči da su brodogradilište i državni proračun oštetili za više od milijarde kuna. Istraga se nastavlja. Ubrzo su uslijedile i reakcije na uhićenja, koja su uglavnom pohvalna na rad državnog represivnog aparata. U priopćenju koje zajednički potpisuju istarski župan Walter Flego i pulski gradonačelnik Boris Miletić, podsjeća se da su Istarska županija i grad Pula prvi pozvali DORH, odnosno resorne državne institucije, da istraže apsolutno svaki segment poslovanja Uljanika. Izuzetno je važno, posebno u ovim neizvjesnim okolnostima u kojima se danas nalazi Uljanik, da se raščisti svaka sumnja i utvrdi odgovornost svih koji su Uljanik doveli do ponora, uključujući odgovornost i rad, odnosno nerad, same države, poručuju Flego i Miletić. Današnjom akcijom istražnih organa, navodi se dalje, državna tijela su prvi put reagirala na poslovanje Uljanika. Nažalost, riječ je o reakciji, a ne proaktivnom nadzoru države uz koji Uljanik vjerovatno ne bi bio u situaciji u kojoj se danas nalazi. Župan i gradonačelnik uputili su apel vladi da ne koristi današnju situaciju kako bi skrenula pozornost i konačno poručila radnicima da traže drugi posao, što je jučer radnicima 3. maja okrutno poručio potpredsjednik vlade iz redova HNS-a Predrag Štromar. A čelni ljudi istarskog i pulskog HNS-a danas su na istu temu održali konferenciju za novinare.
Naime, mi smo 28. kolovoza u Presici pozvali institucije ove države, dakle i DORH i policiju i PNUSKOK da istraže situaciju u Uljaniku. Iz jednostavnog razloga jer smo imali navode da je određeni novac isisavan kroz društvo, kroz konzultantske tvrtke, da se to izvozilo možda čak i u neke offshore kompanije na Kajmanskim otocima. De facto želimo pohvaliti rad institucija, dakle prošlo je 7 mjeseci, rad se vidi, to daje jedno veliko povjerenje u institucije ove države i zbilja treba reći kada je posao odrađen. Naravno da su to rad policije, da ovi druge institucije, dakle i USKOK, da ne kažem i PNUSKOK, pa i pravosuđe, da mora odraditi svoj dio posla. Međutim, treba pohvaliti zbilja kada su institucije aktivne i kada ne dozvoljavaju da neki oblik kriminala se dešava. Ono što bih ja htjela ovdje istaknuti i postaviti jedan veliki upitnik jeste politička odgovornost i da se uzme u obzir i politika u ovom slučaju. Iz razloga što osobno, ne samo osobno, nego ali mogu reći i osobno, i mislim i tvrdim da sve ove godine koje su iza nas, u kome je bilo jako puno problema, i znamo da je Uljanik upao u velike i teške probleme, većina je šutila, nitko nije o tome progovarao, postavlja se pitanje tko je sve bio uključen, dakle samo to postavljam, tko je bio uključen od političkih struktura i da se kao tako inzistiramo da se to istraži. U međuvremenu radnici brodogradilišta izišli su na ulice Pule. Štrajkaju već 6. dan, a od 9 sati ujutro onemogućavali su promet prešetavajući se po pješačkim prijelazima ispred brodogradilišta. Prosvjed je trajao sat vremena. Mirnim prosvjedom na dvije lokacije, ispred direkcije i na bulevaru, radnici Uljanika ponovno su iskazali svoje nezadovoljstvo. Jednostavno nema više snage. Mi smo na kraju snaga. Ljudi moji dragi, da li vi možete to vjerovati? Šta su oni nama napravili? Doveli su nas na prosjački štap. Prosjački štap. Mi nemamo ni za kruh. Oni od 30-35 godina svi su otišli. A mi smo ostali, evo, starci. I ostala je uprava što nisu ne rade ništa. To je to. To ti je Uljanik sad. Gotovo je. Sjećamo se zaista potišteno, poniženo, uvrijeđeno. Dostojanstvo nam je pogaženo do te mjere da stvarno je van svake pameti. 21. vijek je 5 godina članica Europske unije, a de facto se kao da smo pali sa Marsa ovdje. Nakon što su donesene brojke koje pokazuju kako su troškovi stečaja upola manji od troškova restrukturiranja, sve se izglednijim čini stečaj brodogradilišta, što je jučer potvrdio i visoko pozicionirani predstavnik vlade. Upitan direktno hoće li Uljanik u stečaj ili restrukturiranje, potpredsjednik vlade Predrag Štromar indirektno je najavio stečaj, rekavši kako je situacija sad već dosta jasna. Evo što o svemu kaže predsjednik Jadranskog sindikata Boris Cerovac. Pa mislim da je Plenković u svoj toj priči prva osoba i mislim da on i vlada zajedno mora donositi odluke, a ne pojedinci. Ono što izlaze pojedinci je mizerno, jadno, mogu bi puno toga reći o tome, ali ne želim. Takve ljude treba jednostavno minorizirati, ne dati im značaja, znači treba dati značaj onoj konačnoj instituciji koja će donijeti odluku. A kad će ta odluka biti donesena, još nije poznato. Sindikati sutra idu za Zagreb na sastanak s predsjednicom Kolindom Grabar-Kitarović. Nadaju se kako će pomoći sa rješavanjem problema, iako od sastanka ističu ipak ne očekuju previše. Ovoga smo utorka u rubrici kratkih vijesti izdvojili. U sportskoj dvorani u Rovinju jučer je održan sat s gradonačelnikom, na kojem je gradonačelnik Marko Palijaga predstavio maturantima svoj radni dan, opseg i opis posla koji svakodnevno obavlja, te razvojne projekte grada. Riječ je o pilot projektu koji je pokrenut u suradnji sa Gradskim savjetom mladih, a u sklopu kojega su se u svim srednjim školama održale prezentacije rada gradske uprave i gradskog vijeća. Gradska tvrtka usluga Poreč obavještava da su u tom gradu započeli radovi na obnovi sustava ulazno-izlazne kontrole prometovanja te zamjeni terminala i uvođenju automatiziranog upravljanja prometom pješačkim zonama na području grada. Stoga je postojeći sustav automatiziranog upravljanja bilo potrebno staviti van funkcije,
od danas pa do 7. travnja, odnosno okončanja radova i uvođenja novog sustava, na svim trenutačno otvorenim terminalima bit će postavljena takozvana New Jersey plastična barijera kako bi se smanjile zloupotrebe. A policija je jučer kod odmorišta Vodnjan zaustavila vozilo kojim je upravljao 25-godišnjak bez važeće prometne dozvole. Također, utvrđeno je da je mladić kod sebe posjeduje 11,4 grama amfetamina. S obzirom da je odbio testiranje na droge, te postojala vjerojatnost da će nastaviti s činjenjem prekršaja, 25-godišnjak je uhićen i po dovršetku kriminalističkog istraživanja priveden na nadležni sud koji mu je odredio zadržavanje u zatvoru u trajanju od 9 dana. Hrvatska po još jednoj stvari kaska za Europom, a to je rad s darovitom djecom. Naime, dijete koje je stalno aktivno, stalno propituje, traži novine, ustrajno je i maštovito, vrlo je vjerojatno da je nadareno dijete i da takvo dijete treba znati odgajati. Kako poticati kreativnost kod takve djece, govorilo se danas u Gradskoj knjižnici i čitaonici Pula. U pulskim gradskim vrtićima postoje 80-ak nadarene djece. U sklopu drugih dana različitosti koji se trenutno održavaju u Puli, danas su u Gradskoj knjižnici održane dvije radionice i jedno predavanje u kojima su glavna tema bila upravo darovita djeca. Tako je u jutarnjim satima 17 odgojitelja iz pulskih vrtića učilo na koji način prepoznati i poticati darovitu djecu. Predavanje je održala psihologinja Irena Brajković, koja je istaknula kako u Republici Hrvatskoj uvelike nedostaje sustavna podrška darovitoj djeci. Daroviti pojedinci su pokretači našeg društva. Mislim, u prvom mjestu treba razmišljati o njima i zadovoljiti njihove potrebe da oni budu prepoznati i prihvaćeni, da razvijaju svoje samopoštovanje i taj svoj potencijal da ga ne izgube. U dječjem vrtiću Mali svijet zato takve programe provode već 10 godina. Mi svake godine na početku godine primjenjujemo te upitnike za prepoznavanje darovitosti. Kad je to dijete već uključeno u vrtić, onda nekako rečemo da iskače, da li nešto radi bolje, brže, uspješnije u odnosu na svoje vršnjake i to nam je nekakav prvi znak. To može biti govorna, verbalna darovitost, logičko zaključivanje, likovna ili glazbena darovitost. Dakle, postoji više područja, ali najviše se prepoznaje u odnosu na vršnjake jer imaju drugačije interese. Nakon identifikacije darovitosti kreće se u razgovore s roditeljima koji se moraju znati nositi s takvom djecom. Roditelji najčešće budu onako malo zainteresirani, jesu, malo su zbunjeni jer su u biti roditelji smatraju da im je dijete takvo dijete pod navodnicima kao teško dijete. Teško im je zato što je to dijete koje stalno pripituje, stalno traži nekakve novine, više je aktivno nego ostala djeca i oni smatraju znači da je tu nešto kao teže, malo odgojivo takvo dijete. Samo treba pronaći način na koji poticati kreativnost i intelektualnost kod takvog djeteta. Dodala je Živolić i istaknula kako roditelji najlakše daju djeci mobitel u ruke, međutim djetetu ispod 2 godine uopće ne trebaju mobiteli i tableti, a kasnije treba znati postaviti granice. Najpoznatiji fažanski glas Erik Balija mogao bi uskoro ostati bez osobnog asistenta koji ga napušta jer je pronašao stalan posao. Bez osobnog asistenta Eriku bi teško i gotovo nemoguće bilo obavljati svakodnevne aktivnosti, poglavito one koje se tiču njegove glazbene karijere. A upravo sada tijekom proljeća i ljeta zbog snimanja, proba i nastupa, asistent mu najviše i treba. Stoga Erik poziva sve one koji su zainteresirani da mu se jave. To bi bilo 4 sata dnevno od ponedjeljka do petka. Plaća je 2000 kuna plus 400 kuna putnih troškova. Mogu obezbijediti čak i dodatnu zaradu. Ako se radi nešto više, i to je isto onda dodatno plaćeno, a po dogovoru možemo se dogovoriti čak i za slobodne dane. Tako da sve ovisi da li je čovjeku draži slobodan dan
ili novac, meni je sve jedno. Može biti nezaposlena osoba, može biti vanredni student, a može biti i redovni student. To smo od nedavno uveli da ljudi mogu raditi i preko studentskog ugovora, upravo zato što je teško i problem naći osobu koja bi radila. Poželjno je, dodaje Erik, da je to muška osoba u dobi od 20 do 40 godina, a jedini važan uvjet je da ima vozačku dozvolu, dok vozilo nije uvjet, ali je olakotna okolnost obzirom da Erik živi u Fažani. A svi oni koji su zainteresirani mogu mu se javiti na osobni mail erik.balija@gmail.com. U slučaju da se jave preko maila, molim vas lijepo, zbog lakše komunikacije, obavezno mi ostavite vaš kontakt broj telefona. Možete se javiti i na moj kontakt broj 098 957 0480. Moram isto tako napomenuti da razgovor za posao, obzirom da je to dosta hitno, jer stvarno me strah da ne ostanem bez ikoga, onda će to biti tragedija. Razgovore za posao, dakle, s obzirom da je hitno, odrađujem i vikendom. Znači, ne interesira me koji je dan i kako. Radno vrijeme asistenta jeste fleksibilno, možemo se lako dogovarati, nije mi bitno da mora biti točno u neko doba svaki dan fiksno. Ja ću se prilagoditi lako osobnom asistentu, glavno da se neko nađe i bez straha molim da pitaju sve što ih interesira. Inače, Erik radi i na svom novom albumu koji će biti na Čakavici, te se sprema za nastupe na domaćim festivalima. O čemu više donosimo u ovotjednom izdanju Kronike općine Fažana u nedjelju 31. ožujka u 19 sati. Trgovački centar Max City u Puli živi je subjekt koji se maksimalno povezuje sa svojom okolinom i zajednicom u kojoj djeluje. Tako je neminovno da vodimo brigu i pomažemo svaki put kad je to moguće onim pozivima i inicijativama koje stvaraju pozitivno okruženje za cijeli grad i županiju. Istaknuo je danas uoči donacije košarkaškom klubu Stoja te nogometnom klubu Istra Pula direktor tvrtke Stevan Mujiđa i dodao. Svaki klub, i košarkaški klub Stoja i nogometni klub Istra, govorim Stara Istra, imaju po 45.000 kuna godišnje, a sve skupa smo izdvojili po budžetu za ovu godinu oko 150.000 kuna, ne samo za ove klubove, nego i za humanitarne pomoći, tako da doniramo, na primjer, Dječji dom Ruža Petrović, donirali smo Geja, Udruga žena protiv raka, dalje doniramo ovaj DSR Maraton Uljanik, i doniramo još dosta tih humanitarnih pomoći, dajemo gdje je ono najnužnije i gdje možemo. Klubovi s kojima je potpisana suradnja o donaciji djeluju u neposrednoj blizini trgovačkog centra. Podržati razvoj sporta djece i odraslih misija je svakog zdravog društva drže u centru, a rezultati suradnje višestruko se vraćaju kroz pozitivne efekte u budućnosti. Max City je ovom prigodom s navedenim klubovima zaključuje ugovore o donaciji i to sa nogometnim klubom Istra Pula u iznosu od 45.000 kuna i sa košarkaškim klubom Stoja u iznosu od 41.250 kuna. Novac će poslužiti za normalno funkcioniranje klubova. Općina Fažana organizirala je proteklog vikenda na prostoru između šetnice Mate Parlov i aleje maslina u Fažani sadnju novih stabala maslina, čime su i simbolično započele ovogodišnje aktivnosti općine na zaštiti okoliša i očuvanju prirode. Ukupno je posađeno 20 stabala maslina starih više desetaka godina. Simbolično prvu maslinu zasadili su Laura Parlov, udovica boksačke legende i šampiona Mate Parlova, te načelnik općine Fažana Radomir Korač. A mi na ovom području imamo jedan maslinik koji je unikat na samom moru i to je neko zaštitni znak Fažane. Znači maslinarstvo, turizam,
eko proizvodnja maslina, najbolje maslino ulje koje imamo, dobili smo puno nagrada i mi smo na jednom području gdje namjeravamo graditi dom za umirovljenike, te masline preselili na ovom području. Imamo tih 20 maslina koje ćemo ovdje staviti, znači to smo ih jednostavno presadili, velika stvar. I još jednom kažem, Fažana uvijek misli na osim na mlade, na starije, na sve ljude i nemoćne ovakve, mislimo na ekologiju, mislimo na zaštitu okoliša, mislimo na zelenilo. I to se pokazalo još jednom dobra stvar za sve. Zadovoljstvo akcijom na koju se odazvao i velik broj mještana općine nije krila ni gospođa Parlov, istaknuši da voli zelenilo i da joj puno znači što je općina čuva uspomenu na njenog supruga Matu, koji je, kaže, ovom šetnicom koja danas nosi njegovo ime, trenirao i trčao u društvu njihovog psa Dika. U sadnju maslina gospođa Parlov i načelnik općine položili su cvijeće na obližnji spomenik Mati Parlovu. Inače, općina Fažana godišnje izdvaja nekoliko stotina tisuća kuna za uređivanje zelenih površina, plaža i šetnica, koje privlače sve veći broj posjetitelja, ne samo stranih, nego i domaćih. Ne morate se baviti nikakvim sportom, dovoljno da prošećete, da si čuvate zdravlje, a to mi u Fažani nudimo. Dođite u Fažanu, prošećite uz naše prekrasne šetnice, okupajte se kad je lijepo vrijeme, popite si neko piće, pojedite u našim gastro ponudama dobro jelo i osjećate se zadovoljni i sretni. Šta je suština života? Pa život nam je tako prekratak, tako nam je to ode. Pogledajte samo kako vam prolaze ti dani u svemu tome, a još se i svi ne volimo baš previše. Pa onda barem iskoristimo i sunce, i more, i šetnice, i zelenilo da budemo zadovoljni. Korać je ujedno apelirao na čelne ljude države te lokalne i regionalne samouprave da zaštite novinare i da im omoguće nesmetan rad i izvještavanje koje možda nekad nije po njihovoj volji. Više o zelenoj akciji u Fažani te drugim aktualnim općinskim temama donosimo u ovom jednom izdanju Kronike općine Fažana u nedjelju 31. ožujka u 19 sati. Nakon što je između turističke zajednice općine Fažana i Fakulteta za interdisciplinarne talijanske i kulturološke studije potpisan sporazum o suradnji, radi se i na prvim aktivnostima. Studenti treće godine kulture i turizma tako će biti uključeni u obilježavanje 90. godišnjice smrti poznatog opernog skladatelja Antonija Zmarelje. Tako su prošloga tjedna studenti počeli promišljati o interpretacijskom vođenju Fažanom u kojem će i sami sudjelovati početkom lipnja. Do tada ih očekuje kreativni i timski rad na osmišljavanju vođenja uz mentorice povjesničarku umjetnosti Gorku Ostojić-Cvajner, direktoricu turističke zajednice općine Fažana Melitu Peroković i profesoricu Teu Golja. Koji nam je cilj? Ne zaboraviti prije svega, sjećati se i kontinuirano njegovati to sjećanje, odnosno baviti se nečim što je možda u ovom trenutku najizazovnije, a to je reinterpretirati njegovu ostavštinu danas, za sutra i za mlade koji dolaze. Od studenata očekujemo da za određene ciljane skupine da nam kreiraju točno određene atrakcije, a vezano za projekciju i projektni zadatak Antonija Zmarelja, studenti će imati posebno zadovoljstvo da to isti svoj projektni zadatak vide i realiziran u sklopu naših priča sa Fažanske rive kada ćemo otvoriti stazu Antonija Zmarelja ovoga ljeta. Od projekta će profitirati općina Fažana koja će svojim gostima i mještanima ponuditi sasvim novi sadržaj, ali i studenti koji će na ovaj način steći vrijednu praksu. U ovime će oni osmisliti jedan novi turistički doživljaj, dakle radit će ono što ih sutra može čekati na njihovom budućem radnom mjestu. Ova praktična znanja koja koristimo ovdje na našem fakultetu nam doista pomažu, doista se iskazujemo svojom kreativnošću, radimo u timovima, tako da oplemenjujemo i timski rad i zaista, evo s obzirom da sam već treća godina i bliži nam se dobitak diplome u ruke, mogu reći da nam je ovo zaista pomoglo. Važno je da studenti tijekom osmišljavanja ovakvih inovativnih turističkih priča uče od najboljih te kreativnim i timskim radom istražuju povijesnu i umjetničku baštinu. Minute koje slijede vode nas u susjednu županiju. Nakon vijesti sa poluotoka iz Istarske odlazimo u Primorsko-goransku županiju. Slikom i tonom i danas kolege sa kanala Ri. Pogledajmo sa kojim novostima. Do kraja godine u Rijeku stižu 22 nova autobusa. 4 zglobna gradska niskopodna, 9 solo gradsko prigradskih niskopodnih te 9 solo prigradskih autobusa. Ova 22 autobusa
su rezultat, dakle, realizacije jednog projekta kroz koji je Ministarstvo prometa, pomorstva, infrastrukture osiguralo novce iz europskih projekata, tako da kroz taj projekt na sličan način autobuse dobivaju i drugi gradovi. Vrijednost autobusa iznosi 58 milijuna 500 tisuća kuna, a od toga 38 milijuna nepovratna su sredstva europskih fondova, a ostatak financiraju Autotrole i resorno ministarstvo. Danas u gradu Rijeci potpisani ugovori sa dobavljačima. Da nemamo samo vijesti iz Autotrolea o kvarovima ili izmišljenim aferama, nego i realizaciji projekata koje smo nabavili i našoj želji i promišljanju da vozni park Autotroleja osuvremenimo, odnosno pomladimo. Ovaj projekat je od velike značajnosti i za Auto Hrvatsku. 9 solo niskopodnih gradskih autobusa i 4 zglobna niskopodna autobusa, jedna velika brojka i značajna brojka za Auto Hrvatsku. Veliko nam je zadovoljstvo i dalje sudjelovati u modernizaciji voznog parka Autotroleja Rijeka i biti dio tog tima koji unapređuje gradski prijevoz i kvalitetu prijevoza građana Rijeke. Autobusi su već u proizvodnji i na ulicama Rijeke, trebali bi biti do kraja godine, a prvi već u rujnu. Osim toga, u sljedećoj godini će bi trebalo stići, to je gotovo sigurno, jer se radi o namjenskim sredstvima, još 32 nova autobusa, što će značajno smanjiti prosječnu starost našeg voznog parka i stvoriti preduvjete za kvalitetniju uslugu. Riječ je o 7 zglobnih gradskih dizel autobusa, 10 dizel minibuseva, 15 solo vozila te 5 solo dizel vozila. Riječani će se tako do kraja 2020. godine voziti u 54 nova autobusa. A što nam kaže prognoza vremena za sutra, dakle za srijedu 27. ožujka, doznajte u narednoj minuti. Slijedi rubrika Vremenske prognoze. Djelomice sunčano, puhaće umjerena i jaka bura na poznatim lokalitetima s olujnim udarima. Jutarnje temperature zraka od 0 do 4, dnevne između 12 i 14 stupnjeva. Bilo je ovo sve u vijestima Istre i Kvarnera za danas. Ostanite sa nama, na programu nas očekuje mozaična emisija Zapadna strana, potom u 21 sat Labinska kronika, a u 21.25 na rasporedu je emisija o studiranju u Puli Indeks. U 22 sata pogledajte emisiju o zdravlju Zdrava jabuka, a potom i u Zdrav mozak. Srdačan pozdrav do sutra i ugodna večer. Doviđenja.